Nakon Podgorice, običan maleckki san obgrlio je i zimsku scenu barskog ljetopisa. Da li je poziv da se utoplimo i ogrnemo vašim snom ujedno i opomena da ne smijemo odustati i iznevjeriti vlastiti? Putovanja su čudne smjernice. Jasno je znati šta želiš, isto kao što je i nemoguće saznati šta te tamo čeka. A sa druge strane, barski ljetopis je jedna forma festivala, jedna forma ideje koja je upečatljiva, prepoznatljiva u Crnoj Gori. Moj običan maleckki san je šaren olik, mogu reći jako iskren, sa nekom dominacijom neke figure konja, portrete konja, koji više nije ni konj, nego se miješa sa nekakvim koloritom koji ga izvlači i više ga svrstava u neku formu apstraktnog, nečeg načetog, nečeg što vječito sluti, vječito plijeni nekakve daljine. Tako da nadam se da ovo putovanje, zapravo ova daljina simbolično između podgoričkog, običnog maleckog sna i običnog maleckog sna na zimskoj sceni barskog ljetopisa, će biti zapravo jedan put koji će začarati i očarati svu stazu kojom će proći, a sa druge strane da će i tamo napraviti neki svoj trag koji će zasigurno nekom ostati drag. Kazali ste da vaša umjetnost nije krik, već poziv na ljudsko. Vaše slike odišu snagom i svježinom boja. Ima li u tome i svjesnog nepristajanja, odnosno nedozvoljavanja tami da prevlada i onoj ličnoj i onoj oko nas? Čovjek je ono s čim se hrani, isto kao i svako biće, isto kao i sve što želite da vam rodi. Ja nisam usiljen stvaraoc. Ja smatram da je ljubav uvijek pobjeđivala. Nikad nije mržnja ponijela uspjeh za dovijek. Jeste u određenom trenutku. Možda je taj trenutak se pretvorio u inat, pa trajao nekih 30 godina našeg života. Ili nekakvo čudo ga nosilo pa i do same te smrtne postelje. Ali na kraju ljubav pretočena u oproštaj ili u način koji je samo svojstven čovjeku pobjedila. Ja vjerujem u ljubav kao supstancu. Ona nosi strast, ona nosi đavoljeg u sebi, ona nosi u sebi neobjašnjivog. Jer u jednoj ljubavi nema ničeg u suštini, u njenoj rečenici, u njenom smislu, nema ničeg lijepog. Zamislite vi kad je ljubav sastavljena od ljubomore, patnje, iščekivanja, stalnih nekih spoticanja, šta tu ima lijep? To su sve đavolje nekakve, recimo, uslovno, rabote. Ali u supstanci ona je iskrena i jedini točak koji je vječito okretao istoriju i koji danas pokreće naše vrijeme je zapravo ljubav. Tako da, moje slikarstvo je samo vjerno toj supstanci. Ta supstanca je nekada zaleđeno more, nekada je ispijena čaša, ali u suštini svih stvari je vrlo iskrena i njeno pretakanje je zapravo moj tok. Ako kažem da sam život zavezao, a pamet zaglavio tamo gdje moram shvatiti da ne mogu biti tu svoj gospodar, a niti svoj sluga, već da mogu dati, onda zasigurno moj nagon ka stvaralaštvu gradi zapravo tu simbiozu između mene i istorije i sve uz pomoć pomenute ljubavi. Iako slikate cijelog života, odabrali ste da se pojavite, da se predstavite tek onda kada ste se osjetili dovoljno zrelim da stanete iza svog rada. Koliko odgovornosti, koliko odricanja čuva i krije vaš potpis? Ja sam neko ko je shvatio i ko je zadovijek nekako umjetnost doživljavao kao nešto što je vrlo važno. Jer umjetnost čini kulturu jednog naroda, a kultura čini tradiciju, a tradicija čini istoriju. I ne može se to razdvojiti. To su neke preobuke koje idu spontano, normalno, od svakog nas kreću, koje stvaraoc. Sa druge strane, ljudi vrlo često u bilo kojoj sferi života, a najviše umjetnosti, vrlo često avanturistički uđu u pojam umjetnosti. Pa onako prošetaju tuda, ne znajući i ne shvatajući da je umjetnik bio prvi do kralja u svakoj kraljevini, da to nije bio ni doktor, ni savjetnik, nego umjetnik.
Umjetnik je ostavio sve nama, svu sliku danas nama da vidimo kako izgledalo to neko vrijeme. Tako sa druge strane, kada govorim o mom postolju, kako sam sebe i o mom temelju, odakle sam sebe gradio, gradio sam sebe iz čiste svijesti da umjetnost mora biti postojanje. Ono mora i ostati jedan stup, jedan stožer oko kojeg se zapravo sve vrti. Vi danas, na primjer, imate jednu muzičku numeru koja pokrene čitav svijet. Vi danas imate jednu filmsku predstavu od nekih 2 sata koja vam okrene cijeli život. Vi danas imate likovno djelo koje vas navede da promijenite čitav interijer stana. Pa zar je malo to što uradi umjetnost? Mislite vi kolika je snaga umjetnosti kada ona uđe u svaku poru i koja istinski traje i živi? Sad shvatate da ona nije avanturizam. Umjetnost je zapravo živa jedna, živo jedno tijelo, jedan živ doživljaj naših života koji zaistinu i uistinu mijenja naše živote i našu subjektivnu i našu opštu stvarnost. Ne samo da slikate, vi pišete i u tekstu za performans. Dodir i nemir, kojim je otvorena vaša izložba u Podgorici, kazali ste da se stoljećima ništa nije promijenilo niti će, te da čovjek jedino ne zna koliku će cijenu morati da plati. Koliku cijenu mora da plati onaj koji odabere da na ovim prostorima korača stazama umjetnosti? Nije važno gdje idete, da li su to ovi prostori ili prostori bilo kog drugog kontinenta ili zemlje. Vrlo je važno šta u koferima nosite. Da li će taj kofer biti u rukama, da li će taj kofer biti u srcu, da li će taj kofer biti ideja, to je već nekakva forma. Tako da ni moj korak prema svemu ovome što je danas nije sud ničega. Jednostavno, ako nešto vrijedi danas, vrijedit će i za milion godina. Isto kao što je nekada nešto što danas gledamo u muzejima vrijedilo tada, ono vrijedi i danas. I danas ima cijenu, divimo mu se, posjećujemo, plaćamo ulaznicu da bi to vidjeli i doživjeli u našoj duši i našoj percepciji. Tako i ja smatram da odricanje mora postojati. Umjetnost traži odricanje, ali traži i sve drugo. Nema uspjeha, nema onog koji se sitan najeo, a da nije dobro ogladnio. Tako da i umjetnost postoji samo zato što mora sebe ispostiti, mora sebe zamonašiti da bi jednostavno došla do onih blagodeti koje zapravo i mjesta koje zapravo pripada. Tako i ja nisam odustao, niti tražio put drugi osim ovaj u ovoj zemlji, a kućete ljepše nego kad zemlja ima umjetničku tradiciju u svakom svom geografskom dijelu. Čudom se život čudi i kad se u visine uzleti i kad se u dubine uranja. Također su vaše riječi. Iz čega više učimo? Iz letova ili iz padova? Zavisi šta se želi. Želje su jedna forma, neopisiva, stvarna, ali forma koja nas budi, koja nas mijenja, koja nas istražuje, koja naše moći jednostavno rasplinje od tačke A do tačke B, pa nekad i do neke tačke za koju ne znam ni kako se zove, ni pod kojim slovom stoji. Nema toga koji je rekao nešto o životu i da ga je savladao jednom definicijom ili da ga je savladao jednom svojom iskrenošću. A sa druge strane, kada sam rekao da čudom se život čudi, nekako, kada uzimamo pojam sreće, recimo, taj pojam sreće očekujemo da dođe odjednom sa svake strane, a nije tako. Pojam sreće je samo jedan mali zrak koji naše tijelo i tekako osjeti, ali ga ne prizna za dovoljno, da je to dovoljno, nego ga samo uzme u momentu, u trenutku i ne uvaži njegovu jačinu, intenzitet ili ne priredi mu prijatnu dobrodošlicu, nego očekuje još više i još više. Tako da čudom se život čudi kako jednostavno ne osjeti to tim načinom. A kada se tone ili kada se u dubine uranja, onda se tu svašta nađe. To je kao jedan stari napušteni podrum. Tu sve ono što nam je nekada koristilo i čemu smo se radovali kada smo to imali, to više nije s tim sjajem. Tako da kada se uroni tamo, onda se vidi. U suštini, kada sam od jednog pametnog čovjeka čuo, kada sam rekao, tada sam bio student, i on kaže, Milutine, mora da bude ovdje promjena. Ja kažem, zašto mora da bude promjena? Rekao, ne bih sad to. On kaže, mora u odnosu naš, to je bio način u odnosu našem u klasi. Ja kažem, zašto mora biti promjena? A u ostalom, profesore, ta promjena je loša. On kaže, Milutine, i loša promjena je dobra. Kažem, kako to može da bude? A on kaže, zato što je promjena.
Upravo ta distanca koju pravi promjena, njena riječ koja pravi taj raspon gdje možemo sagledati gdje smo griješili, a gdje smo bili na pravom putu, zapravo može donijeti samo promjena. I taj način upravo kada se u dubine uranja i kada se u visine uzleti je zapravo samo naše prepoznavanje. I ima isti intenzitet, ima istu jačinu i ima iste čari. Kazali ste i da ne vjerujete u padanja, već u zaustavljanja. Zašto je važno zaustaviti se i oslušnuti? Postoje neke dekade u životu svih nas kada moramo napraviti zaustavljanja. Ta zaustavljanja su zdrava, to su zdrave životne stanice. Kada kažem životne stanice, mislim na to da je vrlo važno osvrnuti se iza sebe, a pogledati bar onoliko koliko nas čeka ispred sebe. Naravno, sa tim svim pogledima vidjeti kolika je i osjetiti koliko imamo snage da preživimo ono što nas u našim mislima iščekuje ili ono što smo već proživjeli u nekoj našoj prošlosti. A isto tako, ta zaustavljanja su divna, zato što se u njima ostavljaju neki koferi. Jer dođe čovjek do neke raskrsnice, ostavi svoje kofere koje je do tada nosio, koji su mu bili prepuni svega onoga i što treba, ali i onoga što je sam natovario da nosi sa svojim nekim mukom i sa onim neka trebaće, kao što kažemo uvijek. I onda dođu ta zaustavljanja, pa se fino spušte ti koferi, pa se vidi kako drugi novi da se kupe za neka nova skupljanja i neke nove decenije, odnosno dekade života. Tako smo ostavili kofere iz našeg djetinjstva i ušli u doba kada postajemo punoljetni. Isto smo tako i ostavili kofere kada smo uzeli bračne obaveze. Isto smo tako ostavili kofere kada su nam djeca odrasla i počela svoja krila da dobijaju. Isto tako ćemo i ostaviti kofere kada ta ista djeca rode svoju djecu. Tako da ta zaustavljanja su zdrave forme, kažem, i zdrave adrese. Ukazujete također da je nakon suludih ratova došlo vrijeme otuđenih ljudi, zamornih politika i života bez svojeg ja. Koliko umjetnost može pomoći u detoksikaciji društva i uljuđivanju? Pa umjetnost to je uvijek i činila, znate. Samo što danas se sve nešto malo okrenulo. Danas više nije važno koliko će umjetnost promijeniti, nego koliko imate financijske moći da plasirate stalno nešto. Danas imate jedno, mnogi neće se složiti sada sa mnom, ali kada bi me pitali čije djetinjstvo najljepše, ja bih rekao najljepše moje djetinjstvo. Ali danas ja kao roditelj moram da osudim djetinjstvo mog djeteta i da kažem, sine, ne, to tako ne treba, nego treba ovako, ovim načinom, jer sam ja, ali samim tim sam napravio grešku. Mom sinu će njegovo djetinjstvo biti najljepše djetinjstvo na svijetu, što je u suštini i meni moje. Tako da, umjetnost može da pomogne, ali ne znam koliko je se daje šansa, koliko imamo jednostavno jedno rešeto koje prosijava sve, jer definitivno je danas sve u novcu, definitivno je danas sve na izvolte, a čovjek uzima samo ono što mu se plasira. Ako mu plasirate kvalitetnu muziku, on će kvalitetno da živi, odnosno kvalitetno da razmišlja, kvalitetno da čuje. Ako mu plasirate šund, on će tako i da razmišlja, tako će i da se ponaša. Vi ste, na primjer, nekad imali jedno ogromno čisto polje zdravih ljudi i bilo je to jedno zlatno doba neke zemlje koja je postojala u bajkama. Samo, eto, mi smo je živjeli, ta SFRJ, gdje smo imali jedno kvalitetno društvo, jedan stav, odgovornost prema djeci kao budućim pronalazačima, predsjednicima vlada, ministrima, roditeljima prije svega, vaspitačima. Pa smo, na primjer, znali da je školski program ili dječji program, eto, sa tom emisijom Branku Kockica, koja je institucija. Ja sam sa svojih 7 godina, zahvaljujući Branku Kockici, gledajući emisiju, naučio kako se pravi čokolada. Jer je tada Branko vodio klince iz vrtića po svim fabrikama Jugoslavije i tada su bili nešto u nekoj fabrici čokolade i tada su on ih je sproveo kroz proces pravljenja. Ja sam tada to saznao. Ali siguran sam da danas pitate mog sina, prije svega, kako se pravi čokolada, on neće znati. Hoću da kažem da od samog početka, od onih prvih koraka, je čovjek veliki. I ne treba to zaboraviti, ne treba to zanemariti. Koliko se desi i samo meni, a i svim roditeljima koji evo sad ovo slušaju, da nauče nešto o svog djeteta. Iako su svjesni da je ono samo dijete. Ali koliko ih on postidi, usmjeri, nauči, objasni im, ne roditelju, tako nego ovako. Hoću reći da umjetnost može, ali ne znam koliko
može da ima, sredstava da istraje. A sa druge strane, koliko god se mi otimali, ušli smo u nekakve klanove, u nekakve, ne znam, grupe. Favorizujemo samo određene ljude, što je nažalost loše. Ja ne znam, ali mi kad se kao društvo, kompletno u cjelini, dočepamo jednog umjetnika da on valja, mi samo ulažemo u njega i znamo za njegovo ime. Ako se dočepamo jednog naučnika da valja, pa ima ih još toliko dobrih, mi samo forsiramo njegovo ime. Valjda je to ostalo od te zlatne Jugoslavije, da uvijek imamo jednog pojedinca u kojeg ćemo gledati kao sveca i ništa manje ga svetkovati nego krsnu slavu. Tako da, ne znam ni sam, neđe se to kod nas još uvijek prosijava. Sa druge strane, kada zemlja nema dovoljno novca, znate, ona kupuje jeftine serije, kupuje jeftin materijal i naravno, jer nema novca. Šta je potrebno učiniti da kultura i umjetnost budu naša prepoznatljivost? Pa prije svega, danas vrijeme toliko brzo, eto, ide, toliko brzo prođe dan i ostala je stara, ako neće Muhamed Brijeg, hoće Brijeg Muhamedu. To je vrlo specifično, sjajna jedna poslovica stara. Ako posjetioc neće u pozorište, ako naš građanin neće u bioskop, ako nema naviku, jednostavno nema, ako neće na likovnu izložbu, koncert, zašto se ne složimo svi oko jednog i približimo to tamo gdje je on? Ako je to ugostiteljski objekat, trgovinski centar, bilo šta drugo, ajmo da mu mi priđemo. Ne moramo mi vječito biti distanca i njega sniziti, a nas uvisiti. Ajmo da mu priđemo, da vidimo. Ako dobijemo mi 2% od tih ljudi, od našeg stanovništva, da je zavolio ili da smo okrenuli njegovu svijest, zamislite, taj čovjek će u svojoj porodici od 4 ili 5 članova promijeniti bar dvojici svijest, pa oni svojima. Tako da u suštini stvari, eto, to je moj recept kako i kojim načinom, bar sad za sada. Vjerujete inače u te male korake koji prave velike i odvažne? Koliko je važno da upravo mladi sa kojima se susrećete kao profesor shvate da je taj sporiji put baš onaj pravi? Rijedak je danas mladi čovjek, jako postoje. Rijedak je danas mladi čovjek koji je svjestan da upornost i rad će ga jedino plasirati na berzi kvaliteta. I na toj berzi on će biti dobro plaćen ili ne, odnosno uživat će svoj život ili će se u životu mučiti. Ja pokušavam djeci da kažem prije svega da ne postoje magije, jer su ruke stvorile sve ovo što je oko nas. Automobile, zgrade, ovaj studio, imali većih mašina od ruku. I da jednostavno, ako se dovoljno ne zalažu i dovoljno ne rade na sebi, neće se dovoljno ni razviti. A ako se dovoljno ne razvije svijest svojim radom, onda je čovjek sklon da vjeruje u sve. Onda on vjeruje onom čovjeku koji preko televizije tamo vraća nešto i govori mu kako da ovaj život, a nikad ga u životu nije vidio, niti ima ikakve veze sa bilo čim. Onda on vjeruje i crkvi, onda on vjeruje i džami, onda on traži spas na sve strane, ne znajući da je spas u njemu, samo u njegovoj disciplini. Moj način razmišljanja i ono što ja vječito govorim djeci, zrelim ljudima, mijenjajte se, ali od sebe. Činite načinom da budete vi recept za jednu zdravu hranu, za jedan zdrav obrok neke budućnosti, da budete ugledniji načinom tim što ćete uraditi nego tim što ćete zaprositi ili isprositi od bilo koga ili bilo šta. Milutine, hvala vam najljepše što ste govorili za Radio Crne Gore. Hvala i vama i nadam se da, eto, da će slušalci uživati, a sa druge strane neka i prime izvinjenja ako sam odužio.